Gospodo, i hvala vam na odazivu. Kao što ste vidjeli, podijelila sam vam odgovor kojega mi je Vlada uputila na moje zastupničko pitanje o troškovima u slučaju INA-e koji su do sada nastali za hrvatske građane, a koji uopće nisu smjeli nastati. Ovo što ću iznijeti je krunski dokaz nesposobnosti, ali i zlonamjernosti ljudi koji Hrvatskom upravljaju, u ovom slučaju premijera Plenkovića, ministara Čovića i Marića. Ova trojka je odgovorna da je 340 milijuna kuna otuđeno od hrvatskih poreznih obveznika. Riječ je o troškovima arbitraže u Ženevi, stanju arbitraže u Washingtonu, te angažiranju savjetničke kuće Lazar da procijeni vrijednost INA-e. Sjećamo se kako je svojevremeno bilo prijedloga da predstavnici Vlade pokušaju s predstavnicima MOL-a iznaći rješenja koja će donekle biti prihvatljiva za obje strane, ali to je od kontroliranih medija proglašeno gotovo činom veleizdaje. Prije nego što upoznam javnost o iznosima poreznih sredstava koje Vlada okom razbacuje za postupke koji su bezizgledni od samog početka, treba posjetiti na to da je INA došla u mađarske ruke postupcima pokojnog Ivice Račara, Ljube Jurčića, Stipe Mesića i Ive Sanadera, koji su za smiješnu cijenu prodali pola INA mađarskom MOL-u, a taj postupak od 2003. godine bio netransparentan, te je MOL u odnosu na svoje vlasničke udjele imao nerazmjerna prava upravljanja INA-om. Međutim, nama, hrvatskim građanima, nije kriv MOL, jer MOL nije izvršio desant na INA-u te nam je opel, već su korumpirane strukture u Hrvatskoj INA-u, možemo reći, MOL-u darovale. Koji je pak motiv za štetan posao kojeg su počinjele Vlade Račana, Sanadera i sada Plenkovića? Ako slijedimo zdravu logiku, onda postoje dvije mogućnosti. Prva je neznanje i nesposobnost, a druga korupcija, i to širokog spektra. Predstavnici hrvatske vlade čine štetu Hrvatskoj u kontinuitetu, od 2003. i 2009. godine kada se INA prodavala, sve do danas. Sjetite se samo štetnih postupaka ove vlade, Plenkovićevog i Čovićevog ugovora o preradi nafte u MOL-ovim rafinerijama, što je izravni udar hrvatskom gospodarstvu i hrvatskim rafinerijama. Takve štetne odluke protiv hrvatskog gospodarstva nitko normalan ne može opravdati ni razumjeti, ali to u Hrvatskoj prolazi nezapaženo, bez ikakvih posljedica. Hrvatska vlada hladnokrvno donosi iracionalne odluke, kompromitira Hrvatsku kao pouzdanog partnera i nanosi ogromnu štetu hrvatskim građanima. Umjesto da se MOL-u, kada je bilo izgleda da ćemo izgubiti arbitraže, postigne dogovor, Plenković je inzistirao na nastavku arbitraža. Rezultat toga je da će Hrvatska za troškove arbitraže i procjene platiti 340 milijuna kuna, a već iz računa hrvatskih građana, to jest iz državne riznice, isplaćeno 317 milijuna kuna. Taj isplaćeni novac nikakvu korist Hrvatskoj nije donio, te za taj izgubljeni iznos odgovornost snose isključivo Plenković, Čorić i Marić, koji osim što su, kao što vidimo, dokazano nesposobni, isto tako evidentno ne poznaju elementarne poslovne procese. Kad idete u arbitražni postupak, onda od odvjetnika koji će pratiti taj postupak zatražite procjenu uspješnosti. Ako od ovako velikog i važnog procesa zatražite i mišljenje međunarodno afirmiranih stručnjaka, taj predproces koji je bio neminovan koštao bi ni pola posto od onoga što je Hrvatska do sada platila. Najgroteskniji i najbesmisleniji je pak čin da je Hrvatska angažirala međunarodno afirmiranog savjetnika, plaćajući ga 67 milijuna kuna, koji treba procijeniti koliko vrijedi MOL-ov poslovni udio u INA-i. To ću plastično pokušati objasniti. To kao da idete kupiti kuću i onda bez znanja vlasnika te kuće date samo inicijativno napraviti procjenu te nekretnine, onda s tom procjenom dođete kod onoga koji prodaje kuću, pokažete je, a onda on kaže, ok, ali ja tražim trostruko više. Profesor Čorić bi trebao znati da procjenu i pojedinu vrijednost određuje ponuda i potražnja na tržištu. Naručivati studiju, u čiji proces nije uključen vlasnik u ovom slučaju MOL, je smiješno i neozbiljno te bacanja novca poreznih obveznika. Kako imamo pravosuđe koje služi samome sebi, mi građani moramo šutke plaćati nesposobnost, ali i zlonamjernost hrvatskih vladajućih moćnika. Ne smijemo zaboraviti tko se sve obogatio na privatizaciji INA-e, tko su sve, na primjer, bili odvjetnici s hrvatske strane u procesu privatizacije, te koje su iznose ti odvjetnici uprihodili. Koju korist je Hrvatska imala od rada tih pravnih savjetnika?
tko su ti ljudi, jesu li birani po svom znanju ili po podobnosti i svojim vezama. Mi to ne znamo. Mi danas ne znamo tko su bili pravni savjetnici 2009. godine i koje su iznose uprihodili, kao što ne znamo koliko smo platili pravne savjetnike u arbitraži u Ženevi. Pravni savjetnici ne smiju služiti za ispostavljanje masnih računa, a da pritome nemaju nikakove odgovornosti za svoj rad. Oni moraju odgovarati za rezultate te prethodno dati procjenu uspješnosti i rizika, a uobičajeno je da imaju i policu osiguranja za počinjene greške. To je, dame i gospodo, međunarodni standard. Zašto te zaštitne mehanizme hrvatska vlada nije koristila? Ovdje je nedvojbeno riječ o nanošenju štete državnom proračunu bez razumnog motiva. Jer čemu služi, na primjer, izrada procjene koja se trenutačno radi? Ona nema nikakvu vrijednost za pregovore o otkupu poslovnih udjela od MOL-a. Ona služi samo kao marketinški trik za javnost kako bi se stekao dojam da vlada tobože nešto poduzima za hrvatske interese. Ovo je klasična zlouporaba i nesavjesno postupanje koje nanosi ogromnu financijsku štetu Hrvatskoj. Ovu zlouporabu bi naravno trebalo kazniti. Nekažnjavanje zlouporaba pak dovodi do urušavanja pravnog poretka, kojemu svjedočimo, i sustavnom padu standarda, kojemu također svjedočimo. Jer da pravosuđe radi posao za koje je plaćeno, onda uopće ne bismo imali slučaj i na MOL, niti bi bilo arbitraža. Nas čeka udarac sa arbitraže iz Washingtona, gdje je moguće da Hrvatska izgubi arbitražu, a poznavatelji prilikama upozoravaju da će iznos koji će Hrvatska morati u tom slučaju platiti biti 4,5 milijarde kuna. Zaključno, s do sada isplaćenih 317 milijuna kuna mogli smo obnoviti nekoliko bolnica ili kupiti toliko medicinske opreme da prepolovimo liste čekanja za magnetsku rezonancu ili za CT preglede. Činjenica je da smo INA-u prodali ispod cijene, da hrvatsku naftu ne prerađujemo u hrvatskim rafinerijama, a vlada dodatno vodi procese koji su od početka izgubljeni, jesu dokazi da vladajuće kaste rade za svoje interese, ali i da nanose ogromnu štetu hrvatskim građanima. Za ovakvu vrstu afere, dame i gospodo, kompletna vlada bi morala odstupiti. A odgovorni, naravno, kazneno odgovarati. Djeca komunizma koja vladaju Hrvatskom misle da će im vječito prolaziti ista metoda korupcije, koju onda putem medija i pravosuđe zataškavaju, a sve to plaćaju hrvatski građani. Grdno se varaju. Hrvatska je članica Europske unije. Mi imamo pravo živjeti u državi funkcionalne vladavine prava u kojoj se zakoni poštuju i nikakva nesposobna i netransparentna kasta nam to pravo neće oduzeti. Njihove propušane metode da galamom, vrijeđanjem ili medijskom diskreditacijom skrivaju svoje lopovluke kada ih se suoči s istinom, više neće proći. Na argumentirana pitanja se u pristojnom svijetu daju argumentirani odgovori, a ne floskule kao govor mržnje i ostale demagoške doskočice. Vrijeme polaganja računa će doći i ono već dolazi i Hrvatska će biti europska, civilizirana i pravedna država. To je naše pravo. Hrvatski narod je stari europski narod i neće nikome dopustiti da ga sustavno obespravljuje. Prava koja imaju drugi narodi u Europskoj uniji ima i hrvatski narod.